u svetopisanskim čitanjima današnje 11. nedelje kroz crkvenu godinu opet vidimo kako se prispodobama tumače nebeske tajne. Ovoga puta spominje se sjeme i stablo koje izrasta iz tog malenog sjemena. To je nama lako razumjeti jer je ta slika uzeta iz našega okruženja. Danas se prispodobom želi protumačiti u čemu se sastoji Božje kraljestvo krenimo od početka. Bog je netko tko nas silno nadmašuje. Cijeli svemir drži na svome dlanu. Stvorio je i nas, ali smo ograničeni što se tiče razumskih spoznaja. Kada takav svemogući Bog govori o sebi, ne može nam u punini o sebi progovoriti jer mi nemamo kapaciteta prihvatiti spoznaje o njemu. Ono što možemo, to ulazi u nas. Do nas dolazi Boži govor, koji je najčešće u određenim slikama iz prirode. Putem analogije možemo steći dojam o Bogu i o njegovu kraljestu. Kad smo mi posljednji put nešto posadili u zemlju, sjetimo se samo kako je maleno sjeme bilo u našoj ruci. Nakon izvjesnog vremena, Maleno sjeme posađeno u zemlju proklija. Kako vrijeme prolazi, sjeme postane veliki hrast, platan, kesten. U evanđelju današnje svete mise spominje se sjeme gorušice. Maleno sjeme, a izraste veliko stablo. Upravo se tom slikom služi gospodin Isus Krist kada govori o Božjem kraljestu, pokušava nam približiti stvarnost koja nas nadilazi. Zanimljivo je da prije Isusa Krista nije bilo onih koji su išli drugim narodima propovijedati o Bogu i o njegovu kraljestvu. Židovska religija ne poznaje ekspanziju među druge narode. Svi ostali narodi oko njih bili su pogani i vidimo u Starom Zavjetu kako Bog po Izraelu uništava narode koji štuju mnoštvo bogova i koji su ogrezli u zlu i u nemoralu. Sa Isusom Kristom Božja se poruka širi među druge narode. Sveti Pavo je jedan od pionira koji odlazi među pogane da im navijesti radosnu vijest, da im priča o jednome Bogu i njegovu kraljestvu. Bog hoće da se svi ljudi spase. Po Isusu Kristu je započeta ta misija na jedan poseban način, a apostoli i njihovi nasljednici, biskupi i prezbiteri, nastavili su započeto. Bog se želi poslužiti čovjekom za spasenje čitavoga svijeta. Bog stavlja svoje povjerenje u nas i šalje nas da unosimo mir među ljude radost, ljubav. Gospodin Isus je rekao da je kraljestvo Božje među nama. Mi širimo Božje kraljestvo kada tamo gdje jesmo unosimo mir, radost i ljubav. Mi to možemo jer smo sposobljeni po krštenju kada smo primili Krista gospodina na jedan poseban način u naš život. Kako prosuditi kako je neko kraljestvo u sebi? Pogledajmo njegovog vladara, kralja. Povijest poznaje dobre vladare, milosrednog srca, vladare koji štite svoj narod. Isto tako povijest poznaje zle vladare koji su ljudi htjeli što prije svrgnuti. Bog je vladar nad vladarima. Njegovo kraljestvo Obilježava sve ono najvažnije, najbitnije i najljepše. On je Bog mira i ljubavi. Božja je volja da se njegovo kraljestvo uspostavi na zemlji. Isus nas je naučio molitvu Oče naš i po njoj nas poučava da tražimo da dođe Božje kraljestvo. Božje kraljestvo dolazi po nama kada činimo Božju volju kada drugima otkrivamo lijepo lice našega Boga. Naša djela neka svjedoče kome služimo i kako je to kraljestvo na čijem je čelu Bog. Borba između dobra i zla je uvijek prisutna. U knjizi otkrivenja spominje se kako će se taj boj zaoštriti i da zajednicu vjernika čekaju teška vremena. Mnogi će služiti Sotoni, Uvećat će se broj onih koji ne žele slušati Boga. Mnogi će vjerni stradati. No, to su samo izgubljene bitke. Rat je već dobijen. Bog je pobjednik. Po Isusu Kristu, Sotona je pobjeđen, ali on nastavlja svoju borbu po onima koji ne prihvaćaju Isusa Krista. Kad bi svi prihvatili Isusa Krista za svoga Boga i Spasitelja, svijet bi bio sasvim drugačiji. Bilo bi to izuzetno milo mjesto za stanovanje. Mi stvaramo Božje kraljestvo. U svakom danu ima puno dobri ljudi koji dobro čine. Puno je dobrote i ljubavi među ljudima. Nemojmo ni mi nikada odustati od dobroga puta bez obzira što neki kažu da je već veliko zlo na zemlji, da je Sotona pobjedio, da je sve izgubljeno i da će vremenom sve biti gore. Biće u vremenu i dobrote i srdačnosti i pomoći. Stvoreni smo za dobro i dobro se osjećamo kada činimo dobro. To mnogi ljudi svaćaju i zato ne žele skrenuti sa dobroga puta. Pred nama je velika odgovornost. Donosimo djecu na svijet, to su novi ljudi koje treba poučiti svemu onome što je dobro. Budimo strpljivi umeđu vremenu i svaki novi dan iskoristimo tako da neko novo dobro dijelo učinimo. Svaki je novi dan prilika učiniti nešto novo i lijepo u sebi. Mi smo dobili moć preobrazbe ovoga svijeta. Mi smo dobili potrebne darove i milosti. Ostaje nam samo da se odazovemo Božjem pozivu za izgradnju jednoga novoga svijeta. Teško ćemo ljude oko sebe mi promijeniti, zato se radije držimo ove misli, budi ti promjena koju želiš vidjeti u svijetu. Kada bi nas netko sabrao u neku gomilu ljudi i kada bi nas pitao tko želi jedan bolji novi svijet neka digne ruku. Mnogi bi podigli ruku jer zaista žele jedan novi bolji svijet. Dakle, za promjenu bi skoro svi podigli ruke. No kad bi nas sve u toj gomili pitali tko se želi promijeniti, malo njih bi diglo ruku. Promjena dolazi od nas, po nama. Promjena je došla po Isusu Kristu. On je bio jedan jedini od kojega je sve započelo i vidimo danas koliko je njegovih učenika koji su se oduševili njegovim divnim naukom. Danas nas ima skoro dvije i pol milijarde kršćana. Promjena je dakle došla po jednom čovjeku koji nije najprije tražio da se drugi promjene pa onda on. On sam je bio promjena u svijetu. Drugi su se njim oduševili, sjedili njegov primjer i eto nas čak 2,5 milijarde kršćana. Završimo sada ovo promišanje nad Božom riječju. Izmolit ćemo molitu koju nam je dao gospodin Isus Krist. U njoj se spominje Božje kraljestvo. Isus nas uči da tražimo da dođe Božje kraljestvo. Neka zaista dođe i raširi se po čitavom svijetu. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zahvalimo sada Bogu na njegovoj riječi. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen.